Frezanje je dobar način pripreme gredica, no ako je slučajno ostao djelić korova u tlu, freza će ga dodatno usitniti i onda ćete na kraju imati tri puta više korova nego ranije. Uz to, na takvim će gredicama tijekom ljeta površina tla biti uvijek ispucana i suha. Naprotiv, ovdje, ispod malča, tlo je uvijek vlažno, kao i u prirodi, kao i u šumi, bilo gdje. Malčiranje ima mnogo prednosti u uzgoju, no ne i kad imamo problema s puževima. I dalje sam trebao nekakav malč. Tako sam došao na zamisao da upotrijebim kompost kao malč. Priprema gredica na kojima planiramo uzgajati povrće iznimno je važna u svakom organskom vrtu. I to zato što tlo nije tek neka puka podloga na kojoj uzgajamo biljke. To je živi organizam, vrlo kompleksna cjelina i zato zahtijeva i našu potpunu pažnju, a i dosta vremena. Pogotovo na početku kad treba pljeviti. Pljevljenje je dosadan i naporan posao. Obavljamo ga klečeći na jastučiću s ručnom pljevilicom u rukama. Nažalost, opuštanje si ne možemo priuštiti jer svaki korov mora biti izvađen vrlo pažljivo, zajedno s korijenom. U suprotnom, dakle, kad nam korijen pukne i ostane u tlu, biljka će se opet razlistati. Sa stajališta vrtlarstva, korovi su nepoželjne biljke na gredicama, jer konkuriraju kultiviranim vrstama za vodu i hranjiva. Ta je konkurencija prilično ozbiljna, pa zato korove svakako treba izvaditi prije sjetve ili sadnje. Nakon pljevljenja, gredice su čiste, no to ne znači da smo s poslom gotovi. Sada slijedi gnojenje. Neki vrtlari obavit će taj posao u jesen, tako da štihanjem unesu stajski gnoj u gredice. No i proljeće je dobro vrijeme za rasipanje gnojiva. Jednostavno ga razbacajte po površini i ravnomjerno rasporedite uz pomoć grablji. Na redu je frezanje. Strojevi su donijeli revoluciju u uzgoj i olakšali vrtlarima mukotrpno prekopavanje. Na ovaj način gnoj dolazi tamo gdje treba, u površinski sloj iz kojeg će korijenje povrća crpiti biljna hranjiva. Gredica koja je pripremljena nakon frezanja prava je blagodat za svakog vrtlara i površina je gotovo odmah spremna i za sjetve i za sadnje. Razlog je u tome što freza priprema tlo na dubini od 15-20 cm. Ona ga i prorahljuje, i usitnjuje, i prozračuje. A to je gotovo idealno za većinu povrtnih kultura. No samo pod jednim uvjetom. Ako ste prethodno dobro izvadili sve korove, ako je slučajno ostao djelić korijena u tlu, freza će ga dodatno usitniti i onda ćete na kraju imati tri puta više korova nego ranije. O
Ovaj način pripreme gredice mogli bismo na neki način nazvati klasičnim. No, to nije način na koji ja pripremam svoje gredice. Moja su me istraživanja odvela drugim putem. Na gredicu očišćenu od korova najprije rasipavam zeolit. Riječ je o mineralu vulkanskog porijekla, čija sam pozitivna svojstva dobro upoznala kroz svoju praksu. Na ovaj način popravit ću strukturu tla na svojim gredicama i pomoći biljkama da formiraju velik i razgranat korijen. Hranjiva dodajem u obliku dehidriranog organskog gnojiva. Ne zato što mislim da stajski gnoj nije dobar, već zato što ga je ovdje u Zagorju teško nabaviti. Usto u ovom kraju ne postoje farme na kojima životinje jedu organski uzgojenu hranu, pa tako niti njihov korov nije primjeren za organsko vrtlarstvo. Treći sloj u ovoj pripremi je kompost iz mog vrta. Nažalost, većinu komposta već sam potrošila na početku proljeća, pa sada dodajem manje nego inače. U svakom slučaju, ovo je sloj s kojim ne treba škrtariti. Što više, to bolje. Na redu je prozračivanje. U tu svrhu koristim krupne vile, prilagođene upravo tom poslu. Na ovaj način tlo se ne preokreće i ne usitnjava mehanički, kao što je to slučaj s frezom. Ovdje je cilj unijeti kisik u površinski sloj i pritom što manje uznemiravati organizme koji u njemu žive, a posebno gljive koje stvaraju razgranat umrežen sustav kojim putuju i voda i hranjiva. Remećenjem tog sustava pucaju krhke veze koje su gljive stvorile, a mi gubimo vrijedne pomagače. Pripremu završavam korištenjem zvjezdastog kultivatora, alata kojim usitnjavam površinski sloj tla kako bih gredicu poravnala i ispravila grube nepravilnosti. Moja bi priprema mogla ovdje i završiti, no mogućnosti za podizanje kvalitete života u tlu ima još. Dodavanjem mikroorganizama koji se nalaze u ovoj tekućini dodajem zapravo sredstvo koje nije uobičajeno u klasičnom organskom uzgoju. U toj tekućini naime nalaze se različiti korisni mikroorganizmi i gljivice i bakterije koje bi zajednički mogli nazvati poboljšivači tla. Zapravo su u svijetu poznati pod nazivom efektivni mikroorganizmi. Jer oni zapravo u tlu i razgrađuju organsku tvar, dakle kompost ili kasnije malč i pretvaraju ga u biljnu hranu, ali se i bore za isti prostor sa patogenim mikroorganizmima, tako da u krajnosti imamo biljke koje su zdravije i manje trpe od biljnih bolesti. Ravnomjernim zalijevanjem efektivni mikroorganizmi rasporedit će se po površini gredice i u novim uvjetima razmnožiti. Ova faza pripreme posebno je prikladna za vrtlare koji sa konvencionalnog prelaze na organski uzgoj. Na redu je posljednji sloj. To je malč od sjena. On će čuvati površinu gredice od isušivanja i štititi mikroorganizme koji žive u površinskom sloju tla. Uz to malč će sprječavati i prekomjernu pojavu korova. Na drugoj gredici, onoj koju sam pripremila uz pomoć freze i pognojila je stajskim gnojem, sadnja već može početi. Presadnicama patlidžana, koje su vrlo krupne, dodajem i šaku dehidriranog organskog gnojiva kako bi imale dovoljno hranjiva do kraja vrtlarske sezone.
Ovim presadnicama patlidžana, koje ću saditi na ovoj gredici, osim dehidriranog organskog gnojiva, dodat ću i mikorizne gljive. One će se naseliti na korijen presadnica i stvoriti s njim simbiotski odnos, odnosno odnos u kojem gljive ovise o biljkama i biljke o gljivama. Zahvaljujući tome, korijen presadnica patlidžana dobit će veću usisnu moć, povećat će svoju površinu i tako lakše crpiti i vodu i hranjiva. Mikorizne gljive najčešće dolaze u dehidriranom obliku, baš kao i gnojiva koja dodajemo. Primjenjuju se vrlo jednostavno, rasipanjem u jamice za sadnju. Pritom svakako koristite drvene žličice, a ne metalne. Dodavanjem mikoriznih gljiva, kao u ostalom i skupine efektivnih mikroorganizama, nisu presudne u organskom uzgoju, no pomažu. U ostalom pratit ćemo razvoj ovih presadnica i usporediti ih sa patlidžanima na klasično pripremljenoj gredici. Ovim eksperimentom želim dokazati da klasična priprema u kojoj se tlo remeti i preokreće narušava osjetljivi balans koji stvaraju mikroorganizmi i drugi stanovnici tla. Upravo zato na obje ću gredice posaditi iste biljke, kako bih mogla pratiti razlike do kraja sezone. Neke veće probleme, biljne bolesti ili štetnike ne očekujem, a ako se i pojave, rješavat ću ih različitim pripravcima koji se inače koriste u organskom vrtlarstvu. Isto vrijedi i za puževe, koji se vole zavlačiti ispod malča gdje je uvijek vlažno. Srećom, postoje ekološki prihvatljiva sredstva kojima se i taj problem može lako riješiti. Uz patlidžane, paprike, andske jagode i cvijeće poput nevena i cinija, na obje ću gredice uzgojiti i mahune, ali i nekoliko tikvica. Sve ćete biljke dobiti i iste uvjete navodnjavanja. Drugim riječima, sve što im treba da bi uspješno rasle i razvijale se. Pokazatelj stanja u svakom vrtu. Sve što smo radili vidi se na izgledu biljaka. To naravno vrijedi i za moje eksperimente. Već na prvi pogled biljke koje rastu pod malčem veće su i bujnije, dok je gredica bez malča prepuna korova. Velika razlika vidi se i kod patlidžana. Biljke uzgojene u suradnji s mikoriznim gljivama, zaštićene malčem, bitno su krupnije. Najveća razlika između ove dvije gredice najbolje se vidi kada se potpuno približimo površini tla. Pogledajte ovdje. Na površini od 2 ili 3 cm tlo je suho i vlage nema i raspucano je kao u pustinji. Ovdje ne samo što nema vlage, nema niti nikakvog života, mikroorganizama, kukaca, ničeg. Naprotiv, ovdje ispod malča tlo je uvijek vlažno, kao i u prirodi, kao i u šumi, bilo gdje. Ovdje i struktura tla drugačija, ono je mrvičasto, humusno, bogato životom. I evidentno je ovo mnogo superiorni način uzgoja. Na površini bez malča, sjeme korova koje je doletjelo zrakom imalo je dovoljno svjetla da proklija i naraste, a naravno i dovoljno vode i hranjiva. Zato, nažalost, opet moram pljeviti i gubiti vrijeme na nepotreban posao. Usto, tlo se, nakon frezanja, vratilo u svoj prvobitan oblik, pa je opet tvrdo i nepropusno.
maslinarske sezone obje su gredice prepune povrća. Plodova je bilo s obje strane, no ne i u jednakoj količini. Gredica pod malčem pokazala se uspješnijom. Uostalom, to me i ne čudi, jer već godinama svoj vrt pripremam bez kopanja. Takav način uzgoja davnih je 70. godina prošlog stoljeća izmislila američka vrtlarica Ruth Stout. I to u svojim zrelim godinama. Jednostavno, nije imala previše vremena za kopanje i prekopavanje, pa je osmislila metodu koju je nazvala no dig, odnosno bez kopanja. Iako je u ovom trenutku već kraj vrtlarske sezone, još uvijek ima biljaka koje će ovdje ostati barem do prvog mraza. Cinije, peruanske jagode, možda nekoliko paprika. No sve ostale biljke, dakle cvijeće, mahune, patlidžani koji su pobrani, sve to mora ići van s ovih gredica kako bi one ostale prazne i kako bi ih mogla na pravi način pripremiti za zimu. Ostatke mahuna i ostalog povrća koje je već završilo svoj vegetacijski ciklus, odjeti ću u kompostište i tako pripremiti kompost za sljedeće proljeće. No kako me na ispražnjenim površinama ponovno sljedeće sezone ne bi dočekali novi korovi, svoje ću gredice pokriti kartonom. Na taj način spriječit ću prodor svjetla na gornjem sloju tla i klijanje korova. Možda se ova metoda čini prikladnom isključivo za male obiteljske vrtove kao što je ovaj moj. Međutim, to nije sasvim točno. Jer isti taj sistem može se primijeniti i za veće prostore. Kao što je, na primjer, farma najvećeg promotora no-dig sistema, gospodina Charlesa Downinga. Htio sam saznati nešto više o vrtu bez motike. Nisam ni znao što taj izraz znači. Napravio sam gredice u svom prvom vrtu 1982. i posudio sam od oca traktor i frezu kako bih prorahlio zemlju. Ondje je prije bila livada. I onda sam ručno štihačom oblikovao gredice, bez drvenih okvira. Trebalo mi je dosta vremena da ih oblikujem. Prostirale su se na površini od nekih 6000 četvornih metara, a ja sam sve radio ručno. Pomislio sam kako su predivne i kako ih ne želim obrađivati strojem da ih ne uništim. Ali kako ću onda kultivirati zemlju? Više se ne sjećam kako, ali u ruke mi je dopala knjiga Ruth Stout u kojoj tvrdi da vrt ne treba okopavati, već samo malčirati. Pomislih baš super. Poslušavši njezin savjet, rasprostro sam sijeno po gredicama. Na većinu toga što sam posadio pojeli su puževi. Pitao sam se u čemu sam pogriješio. Napravio sam točno što je rekla, ali to nije funkcioniralo. Ponovno sam uzeo njezinu knjigu u ruke da vidim spominju li se negdje puževi. Ali ni riječi o puževima. A onda sam shvatio da ona živi u području kontinentalne klime gdje su zime jako hladne i puževi ne predstavljaju problem. Ondje mogu rabiti sijeno za malč. No ja, ako nisam htio okopavati vrt, i dalje sam trebao nekakav malč. Tako sam došao na zamisao da upotrijebim kompost kao malč. I od tada ga rabim za malčiranje. I tako to traje već punih 35 godina. Svake jeseni gospodin Downing nanosi na svoje gredice novi sloj od maksimalno 5 cm komposta. Logika je sljedeća. U jesen biljke odbacuju lišće i odumiru, a zemlja i organizmi koji žive u njoj trebaju hranu. Ako im dodajemo kompost kojim se inače hrane, bit će zadovoljni i obavljati posao zbog kojih ih trebamo. Zahvaljujući tome, površina za sadnju ostaće rahla, prozračena i bogata hranjivom. Jesen je doba sadnje češnjaka. Tlo je meko i sadnja je jednostavna.
I sama sam se u to uvjerila jer smo cijeli posao obavili za manje od 5 minuta. Korova, primijetila sam, uopće nije bilo, što je također rezultat uzgoja s kompostom. Na ovoj maloj površini od samo 25 kvadrata gospodin Dowding pokazao je koliko superioran može biti no-dig sistem. Evo prije samo nekoliko mjeseci ovdje su rasle tikvice, mahune, luk i neke druge proljetno-ljetne vrste. A sada je povrtnjak opet pun. Ima radića, špinata, blitve, raznih azijskih salata. Drugim riječima, ovdje je posve dovoljno povrća da zadovolji potrebe jedne obitelji kroz cijelu godinu. Postoji još jedna prednost ovakvog uzgoja. Ja se bavim komercijalnim uzgojem povrća i nastojim zaraditi. A to nije nimalo lako, jer na uzgoju povrća nema baš neke zarade. Dakle, ako na bilo koji način mogu uštedjeti vrijeme, a vrijeme je danas najskuplje, kompostirajući samo jednom godišnje, štedim na vremenu. I to je sve što stavljam na svoje gredice. Ne rabim nikakva gnojiva, samo ih jednom godišnje prekrijem kompostom. Mjesto Alhampton u kojem živi gospodin Dowding nema veliki broj stanovnika. Zbog toga povrće prodaje u obližnjem gradiću Brutonu. Kupci već dobro poznaju njegov uzgoj i znaju da se radi o organski uzgojenom povrću, iako na njemu nema ekomarkice. Vlastita oznaka No Dig dovoljno je jamstvo kvalitete. Kako bih provjerio kvalitetu uzgoja, redovno provodim eksperimente. Uspoređujem rast povrća na kultiviranom i nekultiviranom tlu. U jednom od njih jednostavno zabijemo vile u zemlju i samo je malo prozračimo bez preokretanja. A onda na to stavimo kompost. To je gotovo vrtlarenje bez okopavanja, osim što smo malo izboli zemlju vilama. Neki smatraju da to nije obrađivanje zemlje. Ja ne mislim tako jer se ipak narušava struktura tla, osobito sad kad sam vidio rezultate eksperimenta. Ovo je već 4. godina, a svake se godine zamjećuje lagani pad prinosa. Sve ostalo je manje više isto. Ljudi često tvrde kako nije dobro rasipati kompost prije sjetve. Ali to je zato što se tlo prozračuje. Ove mrkve dobile su kompost, a gredica nije prozračivana. Kompost je bio na površini, pa one rastu bez uznemiravanja. Tako je, ne remetimo strukturu tla, pa mrkve rastu ravno prema dolje. Uostalom, lijepo se vidi razlika, bez okopavanja i s okopavanjem. Iako sve su one dobre, samo ove možda nisu tako lijepe. Kad govorimo o kompostu, trebali bi prije svega znati kako je on nastao. Je li nastao procesom toplog kompostiranja ili procesom hladnog kompostiranja? Ako je to takozvani topli kompost, onda znači da smo ga preokretali vrlo često, da smo u organsku tvar unosili puno kisika i na taj način potaknuli bakterije da stvaraju vrlo visoku temperaturu, iznad 70, 80, čak i više Celzijusa. U tom procesu, nažalost, nastaje neka vrsta sterilnog komposta u kojem nema života. Nema niti onih patogenih mikroorganizama, ali nema niti onih korisnih koji čine tlo živim. I upravo zato vrlo je važno, ako planiramo uzgajati biljke takozvanim no-dig sistemom, da koristimo isključivo kompost nastao hladnim procesom. Život u kompostu osnova je organskog uzgoja. Zbog toga je važno prigrliti sva ona stvorenja koja nam pomažu i shvatiti značenje svijeta koje gotovo nikad ne vidimo.
Prozračivanje komposta u ovom se vrtu obavlja samo jedan puta na godinu. Tek toliko da se povežu i pomiješaju različiti materijali poput kartona, papira, slame, raznih biljnih ostataka, ali i velikih količina stajskog gnoja, osobito konjskog, koji stiže s obližnje farme. Ovisno o vremenu, kompost će biti spreman za gredice u razdoblju između 6 mjeseci i godine dana. A onda počinje čarolija. Sa kartonima postavljenim na tratinu i nekoliko drvenih greda nastaje gredica za uzgoj povrća za koju nije potrebna niti freza, niti štihača, niti prozračivanje, niti gnojidba. Gredice nastaju doslovno u sat vremena. Stephanie Hafferty suradnica je gospodina Downinga i dobro zna da kompost treba obavezno pritisnuti nogama kako bi izbjegli pojavu takozvanih zračnih džepova. Voda i zalijevanje dodatno će slegnuti i povezati različite sastavnice komposta. Pa će odmah nakon toga gredica biti spremna za sadnju. Dugo je godina i mnogo napora gospodin Downing uložio kako bi no-dig sistem vrtlarenja postao prihvaćen među vrtlarima. Nije uvijek bilo lako. No, otkako je otkriveno da neobrađivanje zemlje pridonosi očuvanju organskog ugljika u tlu, ova je metoda sve raširenija. Uostalom, svatko tko se bavi vrtlarstvom bez kopanja ujedno se i bori protiv klimatskih promjena. Zahvaljujući ogromnim količinama komposta koje gospodin Downing dodaje na svoje gredice, rezultati su definitivno superiorni, a posla manje nego inače. U svakom slučaju, ovaj sistem pokazuje koliko je besmisleno potrošiti vrijeme na svo to štihanje, prekopavanje ili frezanje. I koliko je ovaj sustav ne samo jednostavniji, već i zdraviji i u svakom slučaju prava imitacija prirodnih procesa.